Malaja Oksana Aleksandrovna rođena je 4. studenog 1983. godine u Ukrajini. Roditelji Aleksander i Valentina Malik su većinu svog vremena posvetili alkoholu i djeca su ostavili da se igraju sa psima i mačkama. Prljavo i konstantno zapušteno djecu, socijalna je služba oduzela roditeljima. Među upisnim podacima u dom za siročad stoji da nema roditelje i da je zaprimljena 1991. godine. Prve bilješke opisuju Oksanu kao djevojčicu koja je razumjela ljudski govor, ali je odgovarala samo jednosložnim riječima. Njeno ponašanje, hodanje, sporazumijevanje opisali su kao pseće. Psiholozi su uvjereni da je Oksana od nedostatku ljubavi i pažnje utjehu pronašla u Dani i Reksu, mješancima u njenom dvorištu. To je Oksana i potvrdila 2013. godine, kada je tada već 30-godišnjakinja gostovala u emisiji Ukrajina govori. Igrala se sa psima jer je bilo dosadno i bila je osamljena. Kasnije tijekom boravka u domu, hodanje na četiri noge ju je smirivalo i zabavljalo. Njen stariji brat Sergej je 2003. godine pojasnio kako je Oksana završila u medijima. Novinari ruske TV kuće NTV su tražili senzaciju i doznali priču o Oksani. Obećali su joj da će je odvesti ocu ako im odglumi pseće ponašanje. Oksana je hodila i trčala četvrnoške, skakala preko debla, plazila jezik i glasila se poput psa. Obećanja nisu ispunili i tada je Oksana doživjela živčani slom koju je mentalno gotovo vratio u djetinjstvo. No ta je snimka ipak pomogla da je prepozna brat koji je nakon doma za siročad završio obrtničku školu i osnovao obitelj. U domu za siročad u Odesi naučili su je kako održavati osobnu higijenu, ići na WC, vezati cipele, držati žilicu i druge vještine koje djeca u normalnim obiteljima nauče tijekom primarne socijalizacije. Potpuna zapuštenost u prve tri godine je utjecala na njen mentalni razvoj, pa Oksana i danas ima velike probleme prilikom učenja. Danas radi na farmi, brine se o konjima i sanja brak i vlastitu obitelj. U emisiji je pričala o tome da je imala dečka, ali je prekinula s njim zbog prevelikih razlika. Nije joj se dopalo što je ona niska, a on je bio visok. Svoje dvoje braće i danas moli da ju pomognu pronaći biološku majku.